Osnovna škola Nikole Hribara nakon energetske obnove bit će jedinstvena u Hrvatskoj. Ministarstvo obrane dodijelilo stipendije učenicima zrakoplovno-tehničke škole Rudolf Perešin. Titanik prije potonuća doplovio do prve nagrade na 110. turopoljskom fašniku. Dobar vam dan i dobrodošli u još jedan City Pulse. Osnovna škola Nikole Hribara u dogledno vrijeme trebala bi zablistati novim sjajem. U sklopu energetske obnove zgrada će dobiti novu fasadu, stolariju, obnovit će se dio krovišta i sportska dvorana, a u svaku učionicu bit će postavljen rekuperator zraka, po čemu će ova škola u zonu u Bukovini biti jedinstvena u Hrvatskoj. Predstavljen je još jedan veliki projekt energetske obnove. Osnovna škola Nikole Hribara zablistat će novim sjajem. Na uvodnoj konferenciji doznali smo po čemu će ova škola nakon obnove biti jedinstvena u zemlji. Ugradit će se rekuperatori zraka. To je nešto što u Hrvatskoj nije standard, to je europski standard i američki standard. Znači, rekuperacija zraka da se učenicima tijekom škole omogući dotok svježeg zraka u učionice. Htjeli smo iskoristiti ove uvjete koji su sada, neću reći na tržištu, koji su natječaji i ovo 50% sufinanciranje da zapravo školu obnovimo na cjeloviti način, da što više stvari u školi napravimo sada ovim obnovom i ovim zahvatom. Novim uvjetima u kojima će boraviti i raditi djeca i njihovi nastavnici zadovoljan je i Stjepan Maravić, ravnatelj osnovne škole Nikole Hribara. Evo što nam je rekao. Ja mislim nešto jako veliko za školu, za djelatnike i prije svega za učenike. Promijenit će se dakle stolarija, vanjski izgled škole, dobit će fasadu, promijenit će se krov, promijenit će se grijanje i dobit će svaka učionica rekuperatore zraka. Gradonačelnik Dražen Barišić naglasio je kako ovo samo nastavak velikog projekta energetske obnove privatnih i javnih zgrada u Velikoj Gorici. U Velikoj Gorici je najintenzivnija energetska obnova privatnih i javnih zgrada u Hrvatskoj. Dakle, mi možemo svjedočiti zadnjih nekoliko godina da se grad u potpunosti promijenio i narednih godina će biti, dakle, ono gdje nije napravljen taj posao, to će biti izgrađeno. Time ćemo dobiti kvalitetniju standard i viši standard života, kvalitetnije stanovanje, veću cijenu tih nekretnina i zadovoljnije građane. Kao što vidite, zadnjih nekoliko godina obnavljamo naše stare vrtiće koji time postaju gotovo novi i sada smo krenuli, dakle, na osnovne škole. Dvije su najveće osnovne škole kod nas, osnovna škola u Vukovini i ova osnovna škola koja se sada nalazimo, Nikole Hribara, i one će biti obnovljene jedna i druga, otprilike nešto više od 30 milijuna kuna je vrijednost radova. Projekt energetske obnove osnovne škole Nikole Hribara težak je 22,5 milijuna kuna, a 8,2 milijuna kuna bespovratna su sredstva osigurana iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Lijepo je znati da te nakon školskih klupa očekuje zaposlenje u struci, ali i da postoji mogućnost daljnjeg razvoja profesionalne karijere. Zahvaljujući stipendijama Ministarstva obrane, 13 stipendista Goričke zrakoplovne škole ima svjetlu budućnost. Zrakoplovna tehnička škola Rudolfa Perešina i Ministarstvo obrane, odnosno Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, nastavljaju suradnju drugu godinu za redom. Učenicima 3. i 4. razreda Goričke zrakoplovne škole koji se školuju za zrakoplovnog tehničara uručeno je 13 ugovora o stipendiranju, što je odlična veza s potrebama tržišta rada. To je dio projekta koji smo pokrenuli prije 2 godine, znači pri kojem stipendiramo polaznike srednje zrakoplovno-tehničke škole u Velikoj Gorici i srednje tehničke škole u Zadru, a s ciljem popune zrakoplovnim tehničarima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Kroz ovu potporu mladim učenicima i plus što imamo i sustav stipendiranja i školovanja kadeta, želimo doista pružiti nadu i sve što možemo mi kao Ministarstvo obrane tom mladom naraštaju da mogu ostati tu, a pogotovo u Hrvatskoj vojsci i Ministarstvo obrane naći svoje mjesto pod suncem, a da budu zadovoljni i sa svim uvjeta koji im dajemo. Zadovoljan uspjehom projekta je i zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva brigadni general Mato Mikić, te se nada da će se isti nastaviti i u budućnosti. Čovjek je u fokusu. Mi trebamo mlade ljude, ljude koji su željni znanja, koji mogu prihvatiti novu tehnologiju. Tako da mogu zaključiti da je čovjek najbitniji i mladi ljudi koji će nastaviti, znači, rad na novim i suvremenim zrakoplovnim sredstvima.
Zadovoljstvo je izrazio i bivši stipendist, sada već vojnik u redovima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji je uspješno završio proces obuke. Iskustvo je bilo jako dobro i kvalitetno. Obuka je malo naporna, mislim to je logično. I da, sva vrata su mi se otvorila, radim u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. Ponosan sam i sretan. Definitivno bih preporučio svakome, prilika je odlična. U ovoj državi mislim baš nije posao nešto da se nađe svaki dan, a ovo je fantastična prilika za svakog ko bi radio taj posao i ko je voljan i željen raditi na avionima. Potpisivanjem ugovora učenici trećeg razreda pristali su na mjesečnu isplatu u iznosu od 700 kuna, a za četvrtaše je predviđen iznos od 800 kuna. Osim toga, nakon završetka školovanja osiguran im je i posao u postrojbama Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Vrlo mi je drago da sam potpisala stipendiju, osigurana je jako dobra budućnost i očekujem raditi u vojsci nakon što odradimo ove 4 godine koje su potpisane u ugovoru i htjela bi nastaviti raditi dalje. I jedva čekamo ovaj popravak novih aviona, to jest da dođe avioni. Škola s MORH-om odlično surađuje i po pitanju praktične nastave, ne samo ovog projekta, a suradnje neće izostati ni u budućnosti. Škola ima nekakve planove, rekao bi, za budućnost, obzirom da se nalazimo na prostoru zračne luke i rekao bi da su nam prostorni kapaciteti dosta već, onako rekao bi, strošeni, derutni, a zrakoplovstvo je jedna vrlo progresivna grana, tako i mi smo krenuli zajedno s našim osnivačom, Zagrebačkom županijom, u pripremu idejne dokumentacije, odnosno projektne dokumentacije za gradnju, dogradnju, znači jedne nove suvremene škole. Nadamo se da će u naredne 2 do 5 godina tako nešto i zaživjeti upravo u onom prostoru gdje se sad nalazi škola, ali sigurno sa puno većim kapacitetima. Čak razmišljamo i o novom smjeru koji je bio vezan uz zrakoplovstvo. Uglavnom postoje veliki intenzivni planovi i naravno dalje nastavak suradnje s Ministarstvom obrane i Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom kao partnerom. Ukoliko se prepozna na vrijeme, melanom je uglavnom izlječiv, a priliku za besplatan pregled u ljekarnama na području grada imate 12. i 19. ožujka. Napominjemo da je potrebno prethodno rezervirati termin pregleda. Od melanoma u Hrvatskoj godišnje oboli više od 600 osoba s tendencijom povećanja broja oboljelih. Statistika pokazuje kako je na 100.000 ljudi 11 novootkrivenih melanoma. Ova bolest je izlječiva samo ako se otkrije na vrijeme. Zagrebačka županija će ove godine financirati preventivni program ranog otkrivanja zloćudnih tumora kože. Program će provoditi dermatovenerolozi specijalne bolnice Naftalan. U Velikoj Gorici pregled možete obaviti u ljekarnama Zagrebačke županije i to 12. ožujka u Zvonimirovoj 5 i 19. ožujka na adresi Matice Hrvatske BB. Obvezne su telefonske rezervacije termina na brojeve 01-6231-610 i 01-6256-526. Ovaj program Zagrebačka županija provodi 6. godinu zaredom, a interes stanovnika županije je svake godine u porastu. Prema izvješću specijalne bolnice Naftalan u 2018. godini su pregledane 562 osobe s područja županije, od kojih je na daljnju obradu upućeno njih 76, dok je kod 15 osoba izražena sumnja na karcinom kože. Gradska knjižnica Velika Gorica u petak 8. ožujka slavi svoj dan. Tim povodom već tradicionalno svojim građanima poklanja besplatan upis. U jedan od 3 odjela knjižnice, središnji odjel za odrasle, područnu knjižnicu Galženica ili dječji odjel, upisati se mogu oni koji se po prvi puta upisuju u knjižnicu. Sve što trebate je ponijeti osobnu iskaznicu i doći u petak za vrijeme radnog vremena knjižnice od 8 do 19 sati i 30 minuta i upisati se. Iz knjižnice pozivaju sve sugrađane koji do sada nisu bili upisani u knjižnicu da uz dan gradske knjižnice Velika Gorica postanu njihovi novi članovi, jer svaki 6. stanovnik Velike Gorice i okolice je njihov član. Pridružite im se i vi. Svu raskoš karnevalskih boja, alegorijskih kola, dobre zabave, glasne vike i ove su godine maškare donijele u Turopolje na 110. turopoljski fašnik. Kako je bilo te tko je bio najoriginalniji? Pogledajte u prilogu koji slijedi.
Turopoljski fašnik ponovo je pokazao svu raskoš maski i maštovitost grupa koje su povrci prošle našim gradom. Survarkari iz Bugarske prodrmali su Turopolje svojim energičnim nastupom. Njihov nastup najbliži je našim zvončarima s područja Kastavštine. Zanimljiv program privukao je brojne posjetitelje. Svake godine dolazimo tradicionalno na povorku fašničku Veliku Goricu. Dolazite podržati svoj kraj i tradiciju. No, tako je, da. Mi smo iz Trmca Bukevskog i naši su mladež iz Trmca Bukevskog je sudjelovala u ovoj povorci. Sudjeluje svake godine. Dobar dan, što je tebe dovelo na fašniku Goricu? Ne znam. A jel bi se možda ti htio maskirati jedne godine? Da. A kad bi se maskirao, daj mi reci u koga bi se ti rado maskirao, što bi ti želio biti? Superman. A zašto? Zato jer bi on heroj. Ti želiš spasiti Hrvatsku? Da. Veselo je bilo i u samoj povorci. Ekipa iz Velike Mlake pokazala je kako to izgleda kada naši ljudi krenu za Minhen. Ostali smo bez penez, ošla nam je gefufna, cincilator na Mercedesu. Štefa smo zvali, rekao je da ima dijelove, ali u Njemačkoj. Pa idemo za Minhen zaraditi koji oero, popraviti Mercedes, možda čak i kupiti novi. Maštovita je bila i ekipa iz Leknena, koja je izvela performans na temu izgradnje Sljemenske žičare. Gradonačelniče, jel se kaj dela? Dela se uvijek kod nas, hvala Bogu, kod nas se dela, evo su tu mlade radne snage, a da ne vidimo šta je iza. Pa jel bu ta žičara više pri kraju? Moje obećanje, 1. aprila ove godine 2019. bit će garantirano gotova. I dela se, mora se delati u ovoj državi, jel tako? I u gradu Zagrebu i Gorici. Zadovoljna je bila i Milada Mesarić, direktorica turističke zajednice grada Velike Gorice. Ovo lijepo vrijeme koje je malo neobično za fašnik nam ide na ruku da je odaziv maškara dobar, ali još više naših sugrađana koji će pogledati fašničku povorku. Naše domaće grupe sudjeluju u velikom broju, imamo ukupno 18 grupa u fašničkoj povorci. Tradicija održavanja turopoljskog fašnika je bitan čimbenik u masovnosti grupa naših domaćih, a onda i gostujuće grupe koje se zainteresiraju za jedan fašnik koje svake godine se održava. Prvo mjesto i nagradu u vrijednosti od 5000 kuna odnijela je udruga mladih općine Orle sa svojim performansom Titanic. I drugi fašnički dan nastavio se u veselom tonu. Lijepo i sunčano vrijeme izmamilo je brojne posjetitelje. Cijele obitelji sjatile su se u park Franje Tuđmana, a najzanimljivije zasigurno je bilo najmlađima. Ja sam Andrej, ja sam deda. Evo, deda, otkud vi danas ovdje? Bilo mi je dosadno pa sam tu došao. Kako ti se sviđa ovdje? Dobro, ali u velikom šatoru je loše napravljeno, ne možeš niš vidjet. Znači, zabava je vani? Da. No bilo je i onih kojima ni gužva ne može pokvariti ugođaj. Jel ti lijepo ovdje? Da. Hoćeš, idete u šator? Može. A je znaš šta se u šatoru događa? Nastupaju. Hoćeš ići gledat? Može. Mali fašnik ni ove godine nije zakazao. Vrtičke i školske grupe predstavili su se kvalitetnim točkama, prekrasnim maskama i zanimljivom scenografijom. Odlični ste bili, zanimljiv nastup. Evo, možete nas malo reći šta vas je motiviralo? Pa evo, motivirali su nas u principu, mi odgajamo djecu za mir i nastojimo to pokazati, nastojimo, jer biti budućnost je u djeci i poruka koju mi nosimo je ta. Djeca svijeta. Da bolje sutra. Zanimljiv je bio i nastup djece iz dječjeg vrtića Lojtrica. Veseli znanstvenici upozorili su na važnost očuvanja mira, promicali ljubav i poručili kako je važno paziti na zdravlje. Evo kako je nastupom bila zadovoljna Laura. Laura, koliko dugo ste pripremali ovaj svač nastup? Mjesec dana. Je li vam bilo lijepo u to vrijeme? Da. I jeste zadovoljni nastupom? Da. Mali fašnik i ove godine privukao je veliki broj gledatelja, a posebice roditelja i ostalih članova obitelji djece koja su nastupala. Park Franje Tuđmana bio je prepun maškara, a dobra atmosfera širila se gradom. Spaljivanjem fašnika ispred centra za posjetitelje završio je 110. turopoljski fašnik. Krivac za sve loše što nam se dogodilo u protekloj godini platio je cijenu. Završnom činu prisustvovalo su djeca iz goričkih vrtića. Mali Goričani nisu mogli skriti zadovoljstvo, a većina ih je nastupila i na malom fašniku. Ekipa, kako vam je ovo bilo? Dobro!
Evo, može nam neko reći je li bio jučer na ovom malom fašniku? Da! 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 Ja! I kako je prošlo? Zabavno! Jel vi volite fašnik? Da! Spaljivanjem fašnika pala je Turopoljska fašnička republika, a ključeve grada i vlast preuzeo je zamjenik gradonačelnika Ervin Kolarec. Ja mislim da su naše sugrađanke i sugrađani zadovoljni sa našim tradicionalnim, evo 110. po redu Turopoljskom fašniku. Proteklog vikenda zaista smo mogli uživati u subotu na velikoj povorci ovdje u centru grada. A posebno želim istaknuti mali dječji fašnik u parku doktora Franje Tuđmana koji je okupio zaista velik broj naših najmlađih sugrađana. Oni su cijeli dan uživali i vjerujem da se već polako pripremaju za ovaj 111. fašnik koji je sljedeće godine. Zadovoljna svime viđenim na Turopoljskom fašniku bila je i direktorica turističke zajednice grada Velike Gorice Milada Mesarić. Fašnik je i ove godine razveselio Velikogoričane i goste koji su bili u našem gradu. Zadovoljni smo odazivom grupa, imali smo kao i prošle godine 18 grupa. Zahvaljujemo se velikogoričkim fašničkim grupama, zaista su iznijeli naš fašnik. Lijep vikend je svakako bitno doprinio tome da Velikogoričani u velikom broju izađu na naše ulice. Popratili su sve fašničke grupe, na malom fašniku je zaista bio prekrasan odaziv i sudionika fašnika, ali i svih onih koji su došli u park pogledati najmlađe i zapravo provesti jedan lijep dan na početku proljeća. Oni su najbolji od najboljih, oni su najbolji promotori iz Zagrebačke županije. To su naši sportaši i sportašice te vrijedni sportski djelatnici. Zajednica sportskih udruga Zagrebačke županije nagradila je one najbolje u 2018. godini, a nekoliko nagrada otišlo je u ruke naših Goričana. Zajednica sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije i ove godine dodijelila nagrade i priznanja najboljima u sportu za 2018. godinu. Ovogodišnji domaćin svečanosti bio je grad Samobor, a titula najboljeg sportaša pripala je goričkom atletičaru Dini Bošnjaku. Naravno, uvijek je lijepo osvojiti i vidjeti da sav trud se isplatio i da nekog to prepoznaje. Nadam se da će sljedeće godine biti drugih nekih nagrada, ali ipak se više nadam nekim rezultatima koji će recimo malo atletiku podići iz mrtvih i da neće biti samo curev, poznate Sanda Perković, Blanka Vlašić i drugi, nego da malo i dečki zažive u toj atletici, tako da bit će to dobra godina, nadam se. 2018. godina za Dinu je bila najuspješnija s obzirom na rezultate. U prošloj godini osvojio je čak 8 titula seniorskog prvaka Hrvatske, a evo i koji su mu ciljevi za ovu godinu. Pa idem polako. Prvo ćemo 10 km vjerovatno, 5. od 6. mjesecu, a onda se nadamo nekom dobrom rezultatu i barem jednom rekordu hrvatskom seniorskom. Zahvaljujući svom trudu, radu i velikom uspjehu u prošloj godini, nagradu u kategoriji najbolja ženska ekipa pripala je šahisticama šahovskog kluba Polet iz Buševca. Posthumno nagradu za najboljeg sportaša s invaliditetom pripala je preminulom Nikici Kasuniću, članu bočarskog kluba osoba s invaliditetom Marijan Dobrinčić. Od naših Goričana nagrade su još dobili i Tena Petračić, članica maraton kluba Velika Gorica, u kategoriji najbolje mlade sportašice uzrasta do 15 godina, a među najboljim mladim sportašima je Matija Ivanjko iz judo kluba Pinki. Tradicionalno uručena su i priznanja sportskim djelatnicima za značajna ostvarenja u sportu, a tu je nagradu dobio Neven Karas, predsjednik Hrvatskog rukometnog kluba Gorica. A nogometnom klubu Dinamo Hidrel pripalo je priznanje za djelovanje na unapređenju tjelesne i zdravstvene kulture djece i mladeži, odnosno razvoj pojedinog sporta i sporta u cjelini. Želim da i dalje budu takvi u postizanju rezultata. Jasno, biti dobar sportaš nije lako, treba puno truda, muke, čestitke i roditeljima koji su uvijek potpora, ali posebno trenerima koji onda usmjeruju, daju ono što treba, na koji način i kako se ponašati da bi rezultati bili dobri. Evo, još jednom čestitke i nadamo se takvi rezultatima i u budućem.
I to bi bilo sve od nas. Pratite nas i dalje, a sve vijesti, događanja i brojne druge informacije doznajte putem našeg City portala ili slušajte City Radio. Do iduće emisije, srdačan pozdrav! Razvrstavanje otpada počinje u vašem domu, na radnom mjestu, u školi. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote. U našim ljekarnama potražite savjet za njegu svih tipova kože iz palete proizvoda Dr. Stribor Kozmetike. Vaša koža treba prirodnu njegu uz Ljekarne Zagrebačke županije.